Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Mi ti se dakle molimo, svjetla zvijezdo Hrvatska, ti naše molbe usliši, zemljake svoje utješi. Daj da nas minu nevolje, nesloga, nek nas nekolje, zdravlje isprosi živima, a vječni pokoj mrtvima. Uz rosu Božje milosti, daj da nas rese kreposti, kada sa svijeta pođemo, izmoli da k Bogu dođemo. Presveto trojstvo slavimo, Oca sa Sinom hvalimo, Svetoga Duha častimo, skupno im slava kličemo. Amen. Iščekujemo blaženu nadu i dolazak slave našega Spasitelja. Samo je u Bogu mir, dušo moja, samo je u njemu spasenje. Samo on je moja hridi spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati. Dokle ćete na bjednika nasrtati, obarat ga svi zajedno, ko zid ruševan il ogradu nagnutu. Urotiše se da me svi sa mog obore, u laži uživaju, ustima blagosilju, a u srcu proklinju. Samo je u Bogu mir, dušo moja, samo je u njemu nada moja. Samo on je moja hridi spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati. U Boga je spasenje moje i slava, Bog mi je hridina silna, utočište. Unj se narode uzdaju svako doba, pred njim srca izljevajte, Bog je naše utočište. Sinovi su ljudski samo dašak, laž su djeca čovječja, svi da stanu na tezulju, od daha bi lakši bili. U grabež se ne uzdajte, nit se otetim ta što hvalite. Umnoži li vam se blago, nek vam srce zanj ne prione. Bog rekao jedno, a ja dvoje, čuo. U Boga je snaga, u tebe je Gospodine dobrota. Ti uzvraćaš svakom po djelima njegovim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Iščekujemo blaženu nadu i dolazak slave našega Spasitelja. Obasjao nas Bog licem svojim i blagoslovio nas. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas, obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala putove Tvoje, svi puci Tvoje spasenje. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno i narode vodiš na zemlji. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Zemlja plodom urodila, Bog nas blagoslovio, Bog naš, Bog nas blagoslovio, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Obasjao nas Bog licem svojim i blagoslovio nas. U njemu je sve stvoreno i sve stoji u njemu. S radošću zahvaljujemo Otcu koji nas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. On nas izbavi iz vlasti tame i prenese u kraljevstvo Sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje griha. Krist Isus slika je Boga nevidljivoga, prvorođenac prije svakog stvorenja, ta u njemu je sve stvoreno, na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti, sve je po njemu i za njega stvoreno. On je prije svega i sve stoji u njemu. On je glava tijela, crkve, on je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvak, jer svidjelo se Bogu u njemu nastaniti su puninu i po njemu, uspostaviši mir krvlju križa njegova, izmiriti sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. U njemu je sve stvoreno i sve stoji u njemu. Kratko čitanje iz prve Petrove poslanice. Starješine dakle među vama opominjem, ja su starješina i svjedok Kristovih patnja,
a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje, nadgledajte ga, ne prisilno, nego dragovoljno, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno, i ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada. Pa kad se pojavi nadpastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod i život svoj daje za braću svoju, koji se mnogo moli za narod. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod. Sveti biskupe Augustine Diko Trogira, svjetlosti Zagreba, slavo hrvatskog naroda, brani svoje štovatelje pomoćima nebeske milosti. Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Sveti biskupe Augustine Diko Trogira, svjetlosti Zagreba, slavo hrvatskog naroda, brani svoje štovatelje pomoćima nebeske milosti. Hvalom proslavimo Krista koji je postao velikim svećenikom, da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo. Spasi gospodine narod svoj. Ti si crkvu svoju obdario svetim i vrijednim upraviteljima. Daj da se kršćani trajno raduju njihovom mudrom vodstvu. Spasi gospodine narod svoj. Kad su te sveti pastiri poput Mojsija molili, otpustio si grijehe narodu. Po njihovu zagovoru neprestano posvećuj i čisti svoju crkvu. Spasi gospodine narod svoj. Svete si svoje pomazao posred braće i duha si im svoga dao. Ispuni Duhom Svetim sve upravitelje naroda. Spasi gospodine narod svoj. Ti si baština svetih pastira. Ne daj da bez tebe ostane itko od onih koje si krvlju svojom otkupio. Spasi gospodine narod svoj. Ti po pastirima crkve ovcama svojim daruješ život vječni, da ih nitko ne istrgne iz ruke tvoje. Spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si nam blaženog biskupa Augustina Kažotića dao kao uzor učena i dobra pastira crkve. Daj da se ugledamo u njegov primjer i stignemo u tvoju slavu. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina, Bogu hvala.